Mladi su i žele manje vandalizma, više aktivizma u svojemu gradu koji, kažu, mnogo toga nudi mladima da ni sami ne znaju. Žele im ukazati na štetnost i opasnost koje nosi vandalsko ponašanje, te im pokazati što se sve može učiniti novcem iz gradske blagajne koji se sada troši na popravke postojeće gradske infrastrukture. Samo za saniranje šteta uzrokovanih vandalskim ponašanjem iz gradskog se proračuna svake godine izdvaja oko 2 milijuna kuna. Želimo kroz nekakve pozitivne stvari pomoći svima onima koji imaju, tako da kažem, viška slobodnog vremena, da steknu sliku o tome što im grad nudi, odnosno što im klubovi i udruge u gradu nude, i da kroz taj način izgrade sebe kao osobu i u konačnici postanu, tako da kažem, bolje osobe, a sklone aktivizmu, a ne sklone vandalizmu. Preko Županijskog savjeta mladih već su dobili potporu grada i županije, ali i sportaša Roberta Seligmana i Osječke udruge američkog nogometa Canons, koji su se među prvima priključili kampanji. Ja bih prije svega rekao da sam jako sretan što mogu pridonijeti ovom projektu i podržati ga. Isto tako ispred savjeta mladih grada Osijeka, ispred svojega kluba gimnastičkog društva Osijek Žito, jer i mi isto tako u našem društvu djelujemo ka tome da se mladi bave što više sportom, znači ne isključivo gimnastikom, nego svim vrstama sporta, isto tako kulturom, da se učlanjuju kulturno-umjetnička društva i da što više u biti se bave slobodnim aktivnostima. U planu je kroz kampanju predstaviti sve udruge, sportske klubove, kulturno-umjetnička društva, građanske inicijative i druge subjekte u gradu u koje se mladi mogu uključiti i aktivno sudjelovati. Sve informacije bit će objedinjene i redovito ažurirane na portalu sip.hr.